Znači prvo ćemo napraviti smjesu za palačinke, čak i dan prije možete napraviti smjesu, a i palačinke isto možete ranije za ovaj desert. Znači imam 3 jaja. Brašno. Stavimo malo šećera i malo soli. Za ove palačinke još ćemo napraviti kremu slastičarsku, znači krem patisijer. Naranče, pa možete se vi s tim pozabaviti. A ostatak ćemo ovog narančinog soka ocijediti. Može se malo izreducirati i servirati uz ove palačinke. Evo, to je ovo što sam rekla, oblik. Tako, neki kao krug bi trebao biti, ali nije baš. Da. Bilanjci su, dobri su, čvrsti, tučeni. Nježno da sa te bilance što smo ih stukli ne padnu, da.